Akademija likovnih umjetnosti Sveučilišta u Zagrebu je već u Ilici, u gradu Zagrebu, već 110 godina. I od nje je zapravo krenula sva visoka obrazovanje u umjetnosti u Republici Hrvatskoj. Mi, pored toga što se tu educiraju naravno mladi ljudi, imamo jedan fantastičan park, Park Skulptura, koji je jedan od najvrijednijih parkova ne samo u Zagrebu nego i u Hrvatskoj, a tu se nalazi, u Ilici. Često puta zapravo ljudi nisu ni svjesni takve vrijednosti i želimo pokazati dobrodošlicu i da imamo zbilja svijest koliko zapravo u toj našoj Ilici imamo takvih vrijednih stvari. Nažalost, u ukupnom kontekstu Ilica i te njena devastacije u nekom modernijem dobu se taj dio nije toliko promoviran i ovo je prilika danas, isto tako sa postavljanjem nove skulpture Marije Ujević, Povratak u prirodu, da se zapravo taj park stavi u jedan sasvim drugi kontekst.